A večeras možemo svjedočiti o više stvari. Prvo možemo svjedočiti o jednoj začetku biografije industrializacije Velike Kladuše. Možemo svjedočiti o mnoštvu dokumenata i slika koje možemo vidjeti. Možemo svjedočiti o ovim brojnim posjetiocima koji su ovdje večeras došli. Možemo svjedočiti o neophodnosti promjena koje bi trebalo da iniciramo u našem mjestu u cilju poboljšanja općeg ambijenta. Možemo svjedočiti o jednoj novoj memoriji kulture sjećanja. Tako da je zbilja velik asortiman, odnosno razloga čemu bi sve mogli večeras svjedočiti. Vi ste jedan od inicijatora, koliko vas je učestvovalo u tomu da se ovaj broj ovako, istinski inicijator ove izložbe je Pajastović Hasan zvani Dido. A u organizaciji ove izložbe i sakupljanju eksponata učestvovalo je desetine bivših radnika Santiksa. Ova prva fotografija gore, ona me veže za moje djetinjstvo. Da li ova zgrada što se pravi tek, tad sam dolazila na, kao omladinac, kao osnovac, dolazila na radnu akciju. Znači mi smo, moja generacija je već uključila se u Saniteks, odnosno raditi na izgradnji Saniteksa. Dalje ja sam nastavila, kad sam završila osmogodišnju, nastavila sam u tekstilnu školu. Završila sam tekstilnu školu u Dugaresi i zaposlila se u Saniteksu. Dok sam ovdje išla u školu, onda sam dva puta sedmično išla na praksu u Saniteks. Išla sam na ferijalnu praksu u Saniteks, što znači od 62. godine ja sam vezana i prije već od izgradnje vezana za Saniteks. Radila sam 42 godine, nepune 42 godine. Znači svaka ova fotografija, ovo što ja imam ih još kod kuće, ovo što moje prijateljice imaju, sve to nas veže za naš život. Za naš život. Saniteks je u stvari život Kladuščana. Jer je Saniteks prva radna organizacija koja je zaposlila više radnika, radnica, ženske radne snage. To je u stvari i bio cilj izgradnje jedne tekstilne fabrike. Evo, zanima me, kako se sad trenutno vi osjećate kad gledate ovo sve što je prošlo? To sve što je prošlo, kad gledam to, budi mi jedno lijepo sjećanje. Nažalost, ovo sve što se događa, velika tuga. Hvala vam puno. Dobro. Pa evo, mi smo ispred ADK ugostili ovu izložbu koju je pripremio gospodin Ramo Hirkić u suradnji sa svojim prijateljima i poznanicima koji su proveli dugi niz godina radeći u Santeksu. Znači, izložba obuhvata period od 50. godina do 70. i govori naravno o razvoju industrije u Velikoj Kladuši u njenim početcima i kako je to sve krenulo. Izložba je, bar mislim i definitivno stojim iza toga, jako bitna za prvenstveno građane Velike Kladuše da se upoznaju kako su te neke stvari krenule u ovome gradu, a s druge strane vjerojatno i istoričari koji budu istraživali te neke ozbiljnije, znači početke industrije u Velikoj Kladuši, dobro će im doći čisto nekako dokumentaristički da pohvataju te neke stvari. I u bogatplanu alternativni. Naravno da jeste. Znači, definitivno ADK kao projekat služi građanima prvenstveno zbog ovakvih stvari, da im pruži taj neki sadržaj koji nema u ovom gradu. Tako da, definitivno, ova izložba je obogatila našu, pod navodnicima, ponudu, što dnevnu, što sedmičnu, što mjesečnu u ovom našem prostoru.